A uoči Dana sjećanja, osim u Vukovar i u Škabrnju, malo mjesto Zadarskog zaleđa, već su stigli brojni posjetitelji. Sutra ih se očekuju stotine, među njima i predsjednički kandidati. I dok su se lani mještani protivili dolasku potpredsjednice vlade iz redova SDSS-a, hoće li ove godine sve proći u miru? Nikolina Radić. 33. jesen u Škabrnji podsjeća na dan kada su tenkovi JNA i Ratko Mladić pregazili ovo mjesto. Samo tog dana ubijeno je 45 mještana i 15 branitelja. Gotovo svaka obitelj je izgubila jednog ili više članova. Bliži rođaci, tako, stric, tako. Teško je. Što da vam kažem? Ponosi smo i žalosni. Ali što što moramo... Prestrašno i prejezivo bilo tu večer u selu, tišina, mrak, kiša. Jutro se dogodilo što se dogodilo i ne polovilo se nikome jer to je nešto prestrašno. I nastojimo na neki način to jednostavno zaboravljati, ali se ne može zaboraviti jer ljudi su prestrašne stvari doživjeli i to je nešto što sa se ježi. I dan prije tužne obljetnice u Škabrnji se odaje počast žrtvama. Došla sam s tatom zapaliti svijeću za Škabrnju i Vukovar. Koliko ti imaš godina? 9,5. Nas dvojica smo branitelji. Kao da je bilo jučer, uspomene i dalje ostaju. Ovim mladima prenosimo što znamo, što možemo. Eto, i njih smo doveli da i oni vide dio tog stradanja. Zapovjednik obrane Škabrnje ubijeni su otac i brat. Lani je potpisao peticiju protiv dolaska tadašnje potpredsjednice vlade, SDSS-ove Anje Šimprage. Godinu prije branitelji su joj okrenuli leđa. Neće ove godine doći, jer sam ja rekao gospodinu predsjedniku vlade da povede on ipak Anju Šimpragu na grob svoga čače, a ne na moga ni na moje braće. Neka dođe svak dobronamjerno koji je došao, ali da bi neko od tih ljudi koji su njihovi preci radili ovo ovdje, onda treba se kleknuti na grob, doći u Škabrnju i reći hrvatski narode, oprostite mi, ali on ne traže oprost, nego on generalizira. U Škabrnji danas dva predsjednička kandidata, Primorac i Bulj. Nisu se pozdravili, a mimoišli su se i s protukandidatom, jer predsjednik Milanović u Škabrnju dolazi sutra. Ja imam jedan poseban osjećaj zbog toga što sam rani 90. godina kao forenzičar sudjelovao u identifikaciji velikog broja žrtava Domovinskog rata i svi ti dani mi sada prolaze kroz glavu, kroz memoriju. Ja sam bio kao mladić sa svojom generacijom, sa suborcima, u rabatinkama i patikama i 91. do 2. do 3. 4. i 5. i poslije 13 godina sam nosio odoru hrvatskog vojnika, časnik hrvatske vojske, tako da ove dane istinski samo mislim na žrtve. U Zorana Milanovića, koji u Škabrnji bio i prije 2 godine, u koloni sjećanja bit će i 6 ministara.